Stari grad Ostrovica je velika srednjovjekovna utvrda na strmom brdu iznad lijeve obale rijeke Une. Kod istoimenog naselja u blizini Kulen Vakufa. Utvrda je izgrađena najvjerovatnije tokom 15. stoljeća na temeljima stare građevine iz rimskog ili još ranijeg vremena. Ostrovica se nalazila u hrvatskoj župi Lapac i bila u posjetu krbavskih knezova Kurjakovića. Tim područjem gornjeg toka Une išao je važan prometni pravac u smjeru sjever-jug, još iz vremena starih Rimljana, ali strmno brdo bilo je idealno za izgradnju utvrde koja je nadzirala tim više što je ispod nje bio razmjerno plitak dio rijeke koji je jahač na konju mogao da pregazi. Stalna turska prijetnja koja je bila prisutna nakon propasti srednjovjekovnog bosanskog kraljevstva 1463. godine dovela je naposljetku do pada Ostrovice pod osmansku vlast u decembru 1523. godine. I takvo se stanje održalo sve do 1878. godine. Za vrijeme vladavine Turaka tvrđava je proširena i ojačana, a služila je za smještaj vojne posade. Zapovjednik ju je početku 16. i 17. stoljeća bio u rangu dizdara, a kasnije kapetana. Veće proširenje objekta uslijedilo je vrijeme sultana Ahmeda I. koji je vladao Osmanskim carstvom početkom 17. stoljeća. Današnje dimenzije građevina je dobila početkom 18. a one su iznosile 117 metara u dužinu i 83 metra u širinu. Glavni ulaz se nalazi sa južne, a sporedni sa sjeverne strane bedema. Posle oslobađanje Donjeg Lapca od turske vlasti i pomicanja hrvatsko-bosanske granice u neposrednu blizinu Ostrovce, kapetansko sjedište je premješteno dublje u pozadinu, u naselje Prkose, koje se nalazi sjeveroistočno od Kulen Vakufa. I nakon Austro-Ugarskog zaposjedanja Bosne i Hercegovine 1878. godine, Ostrovica je ostala u njenom sastavu. U novije vrijeme vrši se građevinski radovi na sanaciji i rekonstrukciji nekih dijelova ruševnog starog zidanja.